Ovi dan je koji svaki dan. Ustajemo se jutro u četiri, pola pet i radi se, non stop se radi u maslinama, imamo puno maslina, imamo 500 stabala maslina, imamo 6000 loza vinograda, imamo svoje krompire, imamo svoje sve, ali to zahtjeva puno truda, puno posla, ali mi smo jedna familija složna, sretna, svi radimo, svi skupa radimo svi skupa zaradimo i veselimo se tomu danu i s tim mojim što ja sve to imam, ja stizim, dajem sve mojima gostima i ništa ne prodajem, ništa ne prodajem, sve dajem mojima gostima što njego potrebno. Ovo je za mene, što vidite, to je naš plavi jadran, naše Hrvatsko more, najbolji, najbolje more, najbolje, najčistije more, sa tim otočićima, sa, tim, sa tom divotom, sa tom ljepotom koja je iza mene se nalazi, a sa ovoga moga prekuća, na večer ili ujutro to vidite ja ko na dlanu, ko na pjatu. I to vam je nešto što postoji najljepše na Orebiću. Ovo je otvoreno more, to nije more da je nekako zbijeno, to je otvoreno more, čisto more koji, na kojemu ima otočića dosta, ali ja mislim da to gostima ne smeta, tu imaš barke koje vode na izlete na te otočiće i to je divota, to je super i ja mislim da će vam se sviditi jer to možete vidjeti na svakom stranici i imate najljepše plaže, najčistije plaže, najljepše plaže su u Orebiću. Puno pozdrava cijelom Poljskom i dođite rašireni ruku, od srca vas voli. Vaša senči, moji apartmani su doli, nazivaju se Kasandra. A ako vam je nešto vas interesira, možete otvoriti stranicu na Kassandra. I ne samo to, vidit ćete i dobre mislim i dobre komentare za mene. Puno pozdrava cijelom Poljsku i svim mojima gostima. Hvala od srca. Ali najviše bi pozdravila moga dobroga prijatelja, gospodina Roberta Makovića. To je moj dobri prijatelj i to je jedan čovjek koji nije samo za Poljsku. On je čovjek za cijeli svijet, a puno je dao Hrvatsku i Hrvatska ga puno poštuje i puno ga voli. Ovim puta ga pozdravljam, njega i njegu familiju i Bog da, ja mislim da se ubrzo i vidimo. Thank mm -hmm. you. Mm -hmm.